Megapotres bi mogao uništiti Japan i obližnje regije. Zašto? Japan je postao arhipelag prije otprilike 12.000 godina, na kraju ledenog doba, a do tada je bio dio kopna. Svakih 12.000 godina na Zemlji se događaju globalne kataklizme i tektonski pomaci koji mijenjaju izgled planeta, preplavljujući neke kontinente i izdižući druge. Naša civilizacija sada živi na kraju ciklusa od 12.000 godina. Globalne i katastrofalne promjene su u tijeku. Japan je jedna od zemalja koja se našla u središtu klimatskih zbivanja. Aleksej Ljubušin sa Schmidt instituta za fiziku Zemlje predvidio je potres Tohoku 2011. 3 godine ranije analizirajući seizmički šum. Prema njegovim procjenama, ovaj potres bio je samo prethodni udar, odnosno potres koji prethodi velikoj japanskoj katastrofi. On predviđa potres magnitude 10 na području Japana sljedećih godina. Razorna snaga ovakvog potresa bit će i do 32 puta jača od onog u Tohoku. Takav megapotres naša civilizacija još nije doživjela. Njemački seizmolozi također bilježe vjesnike novog potresa u Japanu u narednim godinama magnitude 10 ili više. Sve ukazuje na Nankai brazdu. Istraživači sa sveučilišta Koba također upozoravaju na nadolazeći megapotres u području Nankai brazde. Onda su otkrili ubrzano kretanje tektonskih ploča. Međunarodne studije pokazale su da se kupola magme brzo diže iz tamošnjih dubina. Prodire iz plašta, deformira zemljinu koru i uzrokuje potres. Aktivni porast magme tijekom promjene ciklusa uzrokovat će neviđene tektonske pokrete na tom mjestu. Naknadno će biti pogođene sve zemlje u okruženju. Takav bi megapotres mogao izazvati razorne vulkanske erupcije u Japanu. Već se bilježi magmatska aktivnost kaldera Aira, Aso i Kikai. Potresi iz bilo kojeg od supervulkana prijete svim stanovnicima planeta, vulkanskom zimom i ledenim dobom. Toliku silinu razaranja ne može izdržati ni država koja je spremna za potrese. Jednostavno, moramo upozoriti stanovnike Japana na tu opasnost kako bi se unaprijed preselili u sigurna područja, a to znači 126 milijuna ljudskih života. Njihova država svakog trenutka može nestati sa karte svijeta. Je li razvijena zemlja poput Japana spremna nositi se s nadolazećim apokalipsom? Jesu li druge zemlje spremne pomoći joj da se preseli? U sadašnjem formatu potrošačkog društva nije moguće preseliti ljude u drugu zemlju iz ekonomskih, političkih i drugih razloga. Bi li takav potres bio problem samo za Japan? Tu nema granica. Nikakvi zidovi neće zaustaviti klimatske napade. Nemilosrdna je i ne uzima novac. Pred planetarnom opasnošću ujedinjenje je neophodno.